Poštovani svim gledalcima Face televizije i jutarnjeg programa. Danas, drugi dan vikenda, se očekuje da nad našim krajevima obilježi prisustvo nešto hladnijeg zraka sa sjevera, pogotovo hladno se očekuje u istočnoj Europi i u Rusiji, gdje će ovaj priliv hladnijeg zraka biti izraženiji, a anticiklona se očekuje inače da pokriva veći dio Europe, a uz novu ciklonu nove snježne padavine su izgledne u dijelovima Skandinavije, Estonije i Rusije, te bi do jutra sutrašnjeg dakle dana, ponedjeljka, snježni pokrivač mogao stići i u glavni grad Moskvu. Pa da sada mi vidimo detaljnu najavu za Bosnu i Hercegovinu za ovu nedjelju, 3. novembarski dan. Danas u našoj zemlji očekujemo u većini predjela suho vrijeme, najviše oblačnosti u Bosni, dok najviše vedrine i najsunčanije u Hercegovini. U Bosni pri tome lokalno može pasti vrlo malo kiše ili rosulje. Jutarnje temperature u opsegu između 3 i 13, danju najtopliji u Hercegovini gdje može dosegnuti do oko 21 stepen Celzusa. Najhladnije se očekuje u planinskim predjelima i u krajini, dakle, pri čemu se tamo može mjeriti oko 10 stepeni Celzusa. U Bosni u većini predjela ne preko 15-16, dakle nešto hladnije za razliku od subote prvog dana vikenda. Vjetar se očekuje da bude slab i umjerenih jačina, sjeveristočnih do sjevernih smjerova, u Hercegovini očekujemo i buru. Hladna jutra uz očekivani mraz i u nižim predjelima očekuje se da bude obilježen narednih dana. Danju će biti stabilno, toplije i sunčanije, pogotovo tokom ponedjeljka i utorka. Kiša se ne očekuje vrlo vjerovatno ni tokom čitave iduće sedmice, tako da se stabilno nastavlja do daljnjeg. A vi svakako se pripazite u jutarnjim satima i zbog moguće magle niskih oblaka po kotlinama i uz riječne tokove, a i zbog prvih jutarnjih mrazeva. Želim vam ugodnu nedjelju.